Dobrodošli u emisiju Radost mladosti. Emisija Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, hvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u novu epizodu emisije Radost mladosti. U svoje osobno, ali i u ime cijelog Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Na čelu s našim ravnateljem i djelatnicima, te svim animatorima, edukatorima, instruktorima i svim drugim mladima, želim vam sretnu i blagoslovljenu svetkovinu Uskrsnuća Gospodine našega Isusa Krista. Svima vama koji nas slušate, želimo sretan Uskrs. S obzirom da se nalazimo u vremenu naše najveće radosti, jer je Krist ustao iz groba i ponovno oživio da bi svakog dana mogao biti s nama, osjećamo se sretno i radosno. Stoga bi ovu emisiju za mlade, ali i sve vas starije slušatelje naše emisije, trebalo posvetiti pjesmi i radosti. U ovoj epizodi emisije Radost mladosti za vas pripremamo uskrsne pjesme koje su u zadnjih nekoliko desetaka godina izveli bendovi i zborovi mladih. Mislim da nema boljeg načina da se nešto proslavi nego kroz pjesmu i osmijeh. Zato danas pjevajmo Uskrsnom Kristu, pjevajmo onomu koji je za naše grijehe na križu trpio, da bi treći dan iz groba ustao i ponovno nam se kao najveći prijatelj vratio. Uživajte, dragi slušatelji, u današnjoj epizodi i poslušajte kako su to mladi pjevali o Uskrsu, ovoj najvećoj svetkovini i najvećem tajstvu naše vjere. Zato za sam početak sve vas pozivam da se udobno smjestite u svoje fotelje, kauče, krevete, a ukoliko vozite, prilagodite brzinu, te uživajte u prvoj skladbi koju smo danas za vas pripremili. Vokalno-instrumentalni sastav Veritas Eterna i Orkestar Hrvatske ratne mornarice zajedno sa Markom Perkovićem Thompsonom, Zoricom Konđom, Alenom Nižetićem i Klapom Sveti Juraj. Sretan ti Uskrs! Uskrsno jutro, dok zvone sva zvona, na oltar mi stavljamo patnju i bol. Za vjeru i nadu, za svaki tvoj osmijeh, za pjesmu, za ljubav i dom. Sretan ti, sretan ti Uskrs, o brate moj dragi. Si sada uskrsnuo s njim, sve molitve naše i suze i svijeće, nek znak su da s nama si tu. Za radosti koje smo zajedno prošli, za djetinstva spomen, za život tvoj nov. Za vjeru i nadu, za svaki tvoj osmijeh, za pjesmu, za ljubav i dom. Sretan ti Uskrs, o brate moj dragi, u Kristu si sada. I'm
nama ste svi. Nakon ove predivne izvedbe vokalno-instrumentalnog sastava Veritas Eterna iz Splita, selimo se malo dalje u prošlost, kada je Vis Rafael objavio pjesmu Uskrsnuo je. Naša sljedeća skladba koju smo za vas odabrali je Vis Rafael Uskrsnuo je. Ne idite nigdje, nakon ove skladbe slijedi još koja poslastica, stoga ostanite s nama. Dragi slušatelji, nadam se da ste uživali ovoj izvedbi Visa Rafaela i pjesmi Uskrsnuo je, a sada se selimo na Uskrs Fest 2019. godine, kada je zbor mladih, odnosno grupa Oton, izvela pjesmu pod nazivom Uskrs u srcu. Oni su sljedeći u našem programu i stoga vas pozivam da uživate i u njihovoj izvedbi. Thank you.
vlada ljubav čista. Svakom stvorenju radošću srce blista. Mjesec i zvijezde, mora i zemlja cijela žive i slave tvoja velika djela. Najljepšu pjesmu te dozivaju. Nakon zbora mladih grupe Oton i pjesme Uskrs u srcu, slijede nam izvedbe pjesama Moj kralj živi i Aleluja. Izvođači su Dario Bezik i Vis Risus. Ove pjesme nastupile su na Uskrs festu, a ovoga uskrsnog ponedjeljka sviraju i za vas u programu emisije Radost mladosti. Uživajte! Savršen nebesko, savršenstvo ostavi, zbog nas grešnih slabi, teški križ prihvati, da nas otkupi, svetu krv na zemlju proli, da nas blagoslovi. Srcem hvalu dajem ti, dušak mi će slava ti, usnama ću svijetu vikati. Krop je prazan, gledajte, on uskrsnuo je, moj kraj živi i živ kraljuje. Srcem hvalu dajem ti,
nama će svijetu vikati. Grob je prazan, gledajte, on uskrsnuo je, moj kraj živi i živraljuje. Da bi novi život nakon smrti mali rajska vrata otvori, dom kod oca priredi, da bi s njim živjeli u ljubavi. Srcem hvalu daje ti, duša kriče slava ti, u slava ću svijetu vikati. Grob je prazan, gledajte, on uskrsnuo je, moj kraj živi i živraljuje. Srcem hvalu daje ti, duša kriče slava ti, u snama ću svijetu vikati. Grob je prazan, gledajte, on uskrsnuo je, živi i živ kraljuje. Živi i živ kraljuje. Živi i živ kraljuje. Živi i živ kraljuje. Blagoslovi. Sretnu vijest za vas, Isus koga razapnu, uskrsnu o treći dan. Obriši oči suzne, digni pogled prema nebu, nek se tvoje usne smiju, blagoslov nek ne kriju. Dotakni druga srca, nek osjete pravu sreću, nek se ljudi probude da spoznaju tajnu najveću. Nije to sad, to je taj dan što čekamo ga svi, ne bojmo se, izađimo van i kličimo smrtom pobjedi. Počuj puče Boži, imam sretnu vijest za vas. Isus koga razapnu, uskrsnuo treći dan. Zapjevaj s nama pjesmu pobjede i ljubavi, prazan grob kralja mog, život vječni nama podari. Nije to sad, to je taj dan što čekamo ga svi, ne bojmo se, izađimo van i kličimo smrtom pobjedi. Počuj puče Boži, imam sretnu vijest za vas. Isus koga razapnu,
uskrsnuo treći dan. Počuj puče Boži, imam sretnu vijest za vas. Aleluja, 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 aleluja. Aleluja, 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 aleluja. Počuj puče Boži, imam sretnu vijest za vas. Uskrsnuo treći dan, Isus koga razapnu, uskrsnuo treći dan. Dragi slušatelji Radio Marije Bosne i Hercegovine, bile su to izvedbe pjesama Moj kralj živi i Aleluja. Za sam kraj današnjeg programa za vas smo pripremili izvedbu dječjeg zbora Rajske note i skladbu Klik će nebo, zemlja pjeva. Hvala vam što ste ovog uskrsnog ponedjeljka bili s nama uz emisiju Radost mladosti. Nastavite i dalje pratiti program Radio Marije Bosne i Hercegovine, a svakako svim događanjima u Centru za mlade Ivan Pavao II. Informirajte se na društvenim mrežama i službenim stranicama Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Prije završne pjesme, prije odjavne špice, još jednom svima vama koji nas slušate danas, ali i kroz cijelo uskrsno vrijeme, u svoje osobno ime, u ime Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Želim vam sretan i blagoslovljen blagdan Uskrsa. Do sljedećeg slušanja, uživajte u našem programu.
Dobrodošli u emisiju Radost mladosti. Emisija Nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II.